Naša pozicija je da kreiramo ekosustav koji je inovativan, koji potiče na razvoj, koji stvara okruženje kojim nastaju proizvodi velike dodatne, što veće vrijednosti. I to je vrlo zanimljiv posao, zanimljiv izazov koji definitivno donosi sa sobom nekakve rizike koje moramo preuzeti. Ono što je Ana dobro rekla, jednostavno moramo biti spremni riskirati, moramo biti spremni inovirati u našem svakodnevnom poslu i evo, nekako to i radimo. I zato smo zapravo i pokrenuli Zagreb forum, da na njemu pokažemo što radimo, ali da vidimo što drugi rade i u kakvoj smo mi korelaciji sa tim globalnim trendovima. Na prvo mjesto bi stavio ipak tvrtke, i to one inovativne tvrtke koje svi želimo imati u svom okruženju. Kao što vidite, mi se nalazimo u tehnološkom parku, tu ima u ovom trenutku kod nas negdje 70 tvrtki i nas muči to kako njih zadržati, kako dovesti nove tvrtke tu i koji su to faktori koji zapravo mogu to omogućiti. Što zapravo čini jednu tvrtku da bude na nekom mjestu, da djeluje upravo tu, a ne negdje drugo. I kako to okruženje mi moramo uspostaviti da bi upravo tako okruženje postali gdje je njima zgodno i zanimljivo djelovati. Znači, neka su tri faktora koja se tu nalaze, to je veličina tržišta, to je znanje, znači talent ljudi koji djeluju u ovom okruženju i to je naravno kapital koji se investira u te talente kako bi bili produktivni i kako bi radili zanimljive stvari. Dakle, nalazimo se upravo sada u ovom prekrasnom prostoru koji omogućava razvoj startup scene u gradu Zagrebu, koji okuplja, povezuje i znanstvenu zajednicu i velike međunarodne korporacije i velike hrvatske firme, ali i one male koje su tek u nastajanju, kojima zapravo ovo jedan vid inkubatora njihovih ideja koje onda realiziraju i danas smo vidjeli među ovih 5 selektiranih koje će se kasnije predstaviti tvrtke koje su dale svoje rješenja za nagradu Smart City-a, puno njih je koji djeluju upravo i u tehnološkom parku i na to smo jako ponosni. Što je to javni akcelerator? Dakle, akceleratori generalno nastoje na neki način ubrzati razvoj neke tvrtke, pogotovo start-up tvrtke, ali malo je atipično da se priča o javnom akceleratoru. Znači, public akcelerator, to je pogotovo za Hrvatsku jedna novina, mi smo je tu pokrenuli, vjerovali smo u nju, lani smo pilotirali i projekt je jako dobro uspio, znači 5 firmi je prošlo cijeli naš program, one su i danas jako uspješne i imaju svoju svjetlu budućnost. Dakle, nama nije bio glavni cilj da mi od toga profitiramo, jer ne može se kratkoročno profitirati. Mi očekujemo povrat kroz njihovu, društveni povrat kroz njihovo daljnje djelovanje u budućnosti, jer vjerujemo da će takve nekakve ideje koje su sada u nekoj ranoj fazi, kroz godinu, 2, 3 ili 5, zapravo to ulaganje koje smo mi kod njih danas stavili višestruko vratiti. I ono što je zanimljivo da sam gledao zapravo što rade drugi start-upovi danas i možemo reći da smo mi tehnološki i u svakom drugom pogledu jednako kvalitetni koji svi ostali koji su tamo bili prisutni. Jedno što nam možda fali malo sistemske organiziranosti kao društva, da tražimo načine da nekako zajedno nastupamo na tim događanjima. Kako možemo poticati kroz javni sektor domaće inovativne proizvode i tvrtke? Definitivno model inovativne javne nabave je jedan od boljih modela koje preporučuje Europska komisija i ono što bih rekao posebno da smo spremni, evo i tu je kolega Krišto koji je radio na ovom modelu, da i u idućoj godini implementiramo i European Venture Capital fond koji bi bio namijenjen seed investicijama. Ja sam htio samo reći o važnosti Living Laba kojeg zapravo želimo uspostaviti upravo tu. Znači, dobili smo značajna sredstva iz europskog projekta gdje nastojimo implementirati raznu senzoriku IoT koja će biti dostupna svim tvrtkama, ne samo onima koji djeluju u tehnološkom parku tu, nego i u širem području grada Zagreba.